Animacija ili sjenčani način renderiranja služi nam za brzu i jednostavnu provjeru dizajna. Ovisno o postavkama možemo vidjeti teksture, sjene i svjetla. Kao ostale vrste pogleda, prvo zamjećujemo dio izbornika vezan za parametre, a to su ime i način renderiranja. U dijelu postavke prvo možemo odrediti stil sjenčanja. Standardno postavljen je Phong stil. Njime računamo učinak svjetla za svaki piksel, te je on najsofisticiraniji način sjenčanja. Osim njega imamo Flat i Go Round stil. Flat stil je najjednostavniji stil sjenčanja, te njime punimo površine sa bojama. A Go Round stil računa učinak svjetla na svakoj točci površine i osjećava površine ujednačeno. Snaga grafičke kartice, odnosno količina njezine memorije, direktno utječe na stil sjenčanja. Više grafičke memorije omogućava nam brže i detaljnije prikazivanje tekstura i sjena. Flat stil koristimo ako nam je bitna brzina prikaza slike, a Phong stil ako nam je bitna kvaliteta slike. Opcijom rubovi možemo prikazati odnosno sakriti rubove našeg modela. Debljinom možemo postaviti deblje odnosno tanje linije rubova. Opcijom tekstura možemo prikazati odnosno sakriti teksture našeg modela. Nudi nam se više načina interpoliranja točaka teksture. Prva metoda interpoliranja je isključeno, što znači da nema interpolacije između točaka teksture. Metoda isključeno je najbrža metoda prikazivanja teksture. Metodom linearno, Alplan računa boju i intenzitet svakog piksela koristeći interpolaciju između najbližih piksela teksture. Metodom MipMap, Alplan koristi više slika teksture različitih rezolucija. Ovom se metodom teksture površine prikazuju prirodnije i realističnije, što nam daje kvalitetniji prikaz. Bump, odnosno reljef opcijom, možemo uključiti prikazivanje reljefa teksture, to jest udubljenje na teksturi. Opcijom odrazi možemo uključiti, odnosno isključiti prikazivanje odraza. Kada je isključena opcija svjetlo, ne prikazujemo sjene i sve su površine jednako osvjetljene. Kada imamo uključeno svjetlo, možemo birati kvalitetu sjene u izborniku kvaliteta sjene. Opcijom isključeno ne prikazujemo sjene. Opcijom jako, sjene su jasno definirane, odnosno jasno vidimo gdje prestaje sjena i počinje osvjetljeno područje. Opcija mekano sjenama daje gradijent između sjene i osvjetljenog područja. Možemo postaviti vrijednost za ovu opciju koristeći alat za zaglađivanje sjena. Ako je vrijednost postavljena na 0%, onda je ekvivalentno postavci jako, a povećavanjem vrijednosti sjene se zaglađuju. Ambijent sjenčanje možemo koristiti jedino ako je uključen stil sjenčanja Phong. Ova opcija nam nudi postavljanje realističnih sjena u relativno kratkom vremenu. Intenzitetom ambijentalnog sjenčanja možemo postaviti jačinu naših ambijentalnih sjena. Duljinom zrake možemo kontrolirati koliko daleko seže naša ambijentalna sjena. Vrijednost uzorka definira maksimalan broj testiranja područja koja su klasificirana kao kritična. Naravno, nudi nam se i opcija završne obrade. Hvala na gledanju i ugodan rad uz Alplan.